Dobrodošli u Speaker televizije Student. Ne čitamo novine, ne slušamo radio i ne gledamo televiziju. Svoje slobodno vrijeme provodimo na pametnim telefonima, a idole pronalazimo na društvenim mrežama. Ovo je najčešći dojam o mladima 21. stoljeća i često on nije daleko od istine. Kako se proizvodi video sadržaj, te zašto danas svi žele biti utjecajne osobe, tema je naše emisije u kojoj nam gostuje Petar Puljic, mladi videoproducent i student digitalnog marketinga. Ako ste pogledali video Summer Days in Croatia ili igrali igricu Visual Madness, onda ste zasigurno čuli za Petra Puljica. Samouk je to video producent koji je svojim radovima osvojio internet svijet. Svo moje znanje i tehnike sam pokušao savršiti i napraviti takav video, tako da svaki novi video je moj novi uspjeh. Summer Days in Croatia snimljen je u prvom licu, te publici, među kojima su i brojni turisti, nudi doživljaj naše zemlje iz prve ruke. Za ovaj video je trebala puno pripreme, jer tu smo morali napraviti i instrumental i vokale, trebalo organizirati to sve. Naravno, za ovaj video je trebalo nekih oko 70 do 80 sati rada. Petar je sve u videoprodukciji naučio preko interneta. Upoznao se sa tehnikama montaže te sa željama online publike. Prvo, svaki video koji snimim, pregledam i pokušam ga negdje smjestiti u neku cjelinu. I što je najbitnije, kad radite video za YouTube, nemate vi previše vremena da razvijate priču, jer gledalac neće sad stati 5 minuta i gledat vaš uvod o priči. Nego morate biti dosta direktni, dosta jasni, ali estetski to mora izgledati lijepo. Uz videoprodukciju kojom se bavi, Petar je osmislio i svoju vlastitu igricu Visual Madness. Petar osmišljava i glazbene kulise za svoje video uratke, te u slobodno vrijeme prijatelje zabavlja u ulozi DJ-a. Priznaje kako uživa u svemu što radi, te zaključuje kako je iznimno sretan jer njegov rad prepoznaje i publika. Poruka evo svim mladima da počnu raditi ono što vole. Samo fokus, svoj san, svoj cilj i uspjet će sigurno. Dobrodošao, Petre. Hvala ti, Alene. Evo, u prilogu smo vidjeli da si izrazito uspješan u videoprodukciji i tvoji najpopularniji radovi su oni koji promoviraju ljepote naše zemlje. Zašto je video sadržaj postao tako popularan kada je u pitanju promocija? Pa, video sadržaj je vrlo, vrlo atraktivan ljudima i može se dočarati puno stvari koje se ne može, na primjer, samo zvuku ili u slici. Također, na mobitelima, odnosno malim ekranima, smo limitirani. Ne možemo ja na ja razgovarati, nego imamo mogućnost slika, tekst ili zvuk. Dobro. I tu je video koji je spoj slike i zvuka i on je dosta ljudima eto zbog toga atraktivan. A Hrvatska je, pogotovo za promociju, vi kad imate te ljepote na malim ekranima, kad vidite te kadrove, jednostavno privlače pozornost. Koja je tvoja primarna bila motivacija? Zarada ili? Ne, pa oduvijek sam volio Hrvatsku. I oduvijek mi je taj pojam Hrvatska bilo onako, od malika sam crtao pogotovo neke hrvatske simbole. Jednostavno imam tu neku poveznicu sa ovim dijelom prostora na zemlji, odnosno Hrvatskom. I jedna od njezinih atributa je sama ta ljepota, njezina vanjština, njezina priroda i to mene fascinira, pogotovo kako u malom dijelu zemlje, na tako malom području postoji tako nešto što ima takvu lijepu srž. Mislim, ovdje se radi o nezavisnoj produkciji Hrvatske. Ima li u tome zarade i koliko su popularni ti video sadržaji? Zarade apsolutno ima. Ima posla, odnosno znači ljudi dosta interesira da ne dobiju video, ali također i strani klijenti također vole kadrove iz Hrvatske. Ali tu prvenstveno ne ulazimo u zaradu, pogotovo u mojoj sferi kako ja pristupam tome, gdje zarada je samo da se održi. Video je jednostavno onako rekao bi moje posao, ali moj hobi, moja ljubav. I to je nešto što me ispunjava kroz život, tako da ne gledam to kao zaradu za život. A kakve su reakcije publike? Surađivao si s mladima, na primjer, i na Ultra Euro festivalu. Kako su oni doživjeli Hrvatsku putem društvenih mreža? Pa, jako, jako pozitivno. Jako su iznenađeni, znači, prvo tim ljepotama, zatim provodima koji su zadnje vrijeme po Hrvatskoj, sami ti usluga i partija, do ljudi. Najviše je fascinirao naša srdačnost, što ja mislim je ljepota Hrvata, je ta otvorenost srce i ta žaru u ljudima. Tako da ih to je jedan najviše stvari koji ih fascinira.
Evo, u javnosti se često lome koplja oko promocije Hrvatske u režiji Hrvatske turističke zajednice. Zašto se oni više ne posvete vama mladima koji to očito uspješnije radite? Pa tu prvenstveno odrasli ljudi, stariji, imaju malo tradicionalni način izvođenja stvari. I stoga ne prihvaća uvijek nešto novo jer zahtijeva promjenu, a pojedinac, odnosno nama u biologiji, da mi ne prihvaćamo najbolje promjene. Odupiremo se tome. Stoga jednu stranu razumijem HTZ što ne ulaže toliko i pogotovo nama otvara vrata, ali u drugu stranu sam opet malo distanciram jer želim pokazati da nezavisno možemo napraviti nešto super za Hrvatsku bez ikakvih interesa, pogotovo političkih. Osim što ste evo uspješni u promociji Hrvatske putem društvenih mreža, neki mladi putem društvenih mreža i zarađuju. To su influenceri, najpopularnije zanimanje 21. stoljeća. Tko su oni zapravo i čime se točno bave, otkrite u priči. Novi mediji uvelike utječu na moj posao, do te mjere da sam apsolutno ovisan o njima. Volim jednostavno dijeliti sadržaj koji se meni sviđa na svom profilu i ljudi su očito da ih je nešto privuklo. I onda nekako stvaraš svoj imidž, recimo, brand. I s vremenom ljudima se to svidi i tako se zapravo širi krug tvojih pratitelja. Tek sam sada zapravo u novije vrijeme upoznan s time. Dovoljno samo reći da su preko Instagrama našli danas eto firma s kojima radim već gotovo 3 godine, ako ne i više. I ovo su sve, znači, brendovi poput, ne znam, nekog Donjeg rublja, košulja, satova, parfema, tako neke manje firme. Interaktivni mediji omogućili su bržu izmjenu podataka na internetu, kao i biranje sadržaja. Stoga mnogi uspijevaju stvoriti odnos s virtualnom publikom, zbog koje uz dovoljan broj pratitelja postaju relevantni postavljati trendove ili oblikovati mišljenja. Pa influencer je svaka osoba koja utječe na drugu osobu, ali u digitalnom svijetu to znači osoba koja ima puno pratitelja, odnosno veliki krug ljudi na koje utječe. Porastom broja ljudi koji vas prate, u mogućnosti ste da vas primijeti neka modna agencija ili industrija koja će vam ponuditi besplatne proizvode u zamjenu za promo sliku na vašem profilu. To uglavnom započne sa jeste li zainteresirani za suradnju, ovo ono, mi bi vama poslali proizvod, na vama je da ga testirate i tada ja po svom izboru na način na koji ja mislim da najbolje prezentiram taj proizvod u sklopu svojih objava na svojim portalu, u ovom slučaju na mom Instagramu. Drago kaže kako ima velike koristi od novih medija, tako je postao ambasador trgovine sportskom opremom i proizvodima, a često piše i objavljuje članke na njihovim portalima. Osigurali su mi, znači, svu moguću opremu, sportsku, rekvizite, suplemente. Petar Puljez uspio je tijekom svog studija već ostvariti nekoliko poslovnih suradnji s influencerima. One su često uključivale savjete za korištenje društvenih mreža. Međutim, cijela suradnja ima i niz uvjeta kojih se influenceri trebaju pridržavati. U slučaju da ti ne ispoštuješ tu suradnju, oni od tebe zahtijevaju povratak proizvoda. Ali na mjesečnoj bazi, pošto mi je ugovorno, objavim sigurno 5 članaka vezano za sport, slika ili videa. Društvene mreže tako su omogućile nastajanje karijera koje se temelje na virtualnom svijetu. Čini se lako, međutim potrebno je razviti dobru komunikaciju i zapamtiti da ono što postavite na internet, ondje trajno i ostaje. Evo dalje ćemo o tom najpopularnijem zanimanju 21. stoljeća. Pogledom na društvene mreže zapravo se doima da svatko želi postati nekakav influencer. Zašto je to tako? Pa da, dosta je popularan taj naziv i samo to zanimanje. Činjenica je da kad ste influencer, puno vam je vrata otvoreno. Mm-hmm. Ljudi znaju za vas, imate pažnju, zarađujete, bavite se onim čime vi volite, što volite. Tako da je to dosta popularno i zanimljivo zanimanje, ali ujedno je vrlo teško. Što dosta njih i ne vidi koliko je zapravo naporno biti non stop pod povećalom javnosti, non stop izlagati neki dio sebe javnosti u svrhu nečega, zarade ili ko zna čega. Ali da, i dalje je to u velikom porastu u Hrvatskoj. Koja je granica pratitelja da možemo zapravo za neki profil reći da je to profil influencera? Pa u suštini influencer je svaka osoba. Dobro. Ja sam influencer, ti si influencer. Svi smo mi influenceri. Ali ja ne zarađujem koji influencer. Da, ali imaš utjecaj na nekoga. Svoje prijatelje, svoje roditelje. Dok
tehnički pravi influencer je onaj koji ima više nego prosjek, nego prosječan stanovnik, odnosno prosječan pojedinac, ljudi koji ga prate i ljudi koji mu vjeruju. Pa koliki je zapravo pravi utjecaj, stvarni utjecaj tih influencera? Na hrvatskom kažemo da su to utjecajne osobe, one su možda utjecajne na nekakvoj toj virtualnoj razini, no da li se može pretočiti njihov utjecaj i u društvenu zajednicu? Mogu li oni utjecati na nekakve šire društvene promjene? Pa u teoriji da, no u javnosti nije uvijek tako. Imamo dosta influencera koji su samo virtualno poznati. Naprimjer? Govorim o stranima kao za koji nemaju tolikog utjecaja, već samo pružaju obične informacije. Nemaju neku dublju dimenziju i odnosa sa pojedincima, dok imamo influencera kojima stvarno znače, pogotovo djece, Džumbus bi spomenuo, koji imaju hrpu tamo influencera na jednom mjestu gdje stvaraju sadržaj. I vidite da njihovi fanovi, njihovi pratitelji, koji su većinom djeca, su jako usko vezani uz njihove influencere, do te razine da stvarno obožavaju ih. A kako zapravo influenceri zarađuju? Mnoge javne osobe su znale u intervjuima zapravo spomenuti kako im određeni brendovi plaćaju da se slikaju sa njihovom odjećom ili da promoviraju njihovu marku. Kakav je taj odnos zapravo? Pa dosta postoje klasični modeli zarade. Mm-hmm. Znači vi imate broj pratitelja koji vas prate i gleda vaš sadržaj i vi u taj sadržaj stavite neki proizvod i time apelirate, ok, ja koristim ovaj proizvod, trebao bi ti, što je jako korisno za brand. Dok ima i drugi način na zarade, zapravo influencer ima ime. I gdje god to ime je prilijepljeno uz taj brand, tako raste kredibilitet tog brenda. U Hrvatskoj još je to malo stigmatizirano. Mm-hmm, baš sam te htio pitati u Hrvatskoj konkretno koliko bi to zarade bila. Ali u zadnje godinu dana je vrlo vidljivo porast. Zarada je vrlo, vrlo individualna. Ona ovisi o pristupu pojedinca, kako ulazi u poslovnu stranu i kakva je njegova publika i koliko je zapravo kvalitetan njegov odnos sa publikom. Mm-hmm. To sve je jako dosta diskutabilno, stoga cijene variraju od dogovora do dogovora. Ali klasične cijene nema neke, da imamo cjenike. Kvalitetan video sadržaj i fotografski sadržaj koji objavljuju influenceri, koje ti savjete najčešće daješ njima? Samo i u prethodnom prilogu smo vidjeli zapravo da si surađivao sa nekim influencerima. Što im poručuješ najčešće? Pa, postoje neka pravila koja dajem svima. Kako slikati, kako stvarati sadržaj, kako komunicirati. Ali ono osnovno i glavno je da budu originalni. I svi volimo vidjeti nekog originalnog pojedinca koji je poseban po nečemu svome. Originalnost je uvijek ulaznica za otvara sva vrata i puno su zanimljive osobe koje su originalnije, koje su unikatne i koje se izdvajaju iz mase. Evo i sam si rekao da smo svi zapravo influenceri, samo neki od toga žive, a neki ne. I evo sada ja, ako se želim odlučiti postati influencerom, što bi ti meni savjetovao, koji je moj prvi korak? Pa prvo da odabreš ono što najviše voliš, svoju zonu, svoje područje. I počinješ jednostavno, zamisliš da tu su neki ljudi kojima moraš pričati i počneš tako stvarati sadržaj. Pričaš nekim ljudima. I pratiš svoj rad, vidiš kako ljudi reagiraju, šta žele, šta je zanimljivo, šta nije zanimljivo, šta može bolje, a šta ne treba više. Ali number one tip je zapravo biti uporan i marljiv. Jer jako lako se spotakne s tim putem, jer dosta tu i pritiska i ono, razgoliće si javnosti, riskiraš dosta toga, stoga dosta ljudi odustane. Što je glavni razlog neuspjeha. Koje je područje najpopularnije? Rekao si da možemo biti ili moda ili ne znam. Beauty kanali, make-up, moda, fashion. Zatim imamo aute, kako se voze utrke, oko auta, kako se rade auta. Apsolutno sva područja klasičnog svakodnevnog života koja su zanimljiva većoj skupini ljudi. I evo kada pogledaš influencere u hrvatskoj regiji i kada pogledaš one puno uspješnije, na primjer u Americi, koja je razlika između njih? Gdje se oni razilaze, a što im je zajedničko? Pa, za sad je razlika velika u tome u zaradi. Jer ako vi prije imate 1000 kuna, a on 10.000 kuna, znači ima puno veće mogućnosti. Kvaliteta još nije toliko na razini, ali jako to brzo dolazi na neki nivo izjednačavanja sa svjetskom razinom. Samo treba vremena. I evo i za kraj, kako vidiš budućnost influencera i općenito komunikacije na društvenim mrežama? Pa, društvene mreže kao takve vidim samo veće korištenje, veću konzumaciju, pogotovo od starih stanovnika. I mislim da će to ići samo gore, da će se rascjepkati.
po socijalnim mrežama, odnosno društvenim mrežama, neće više biti samo Facebook, nego tu je Instagram, tu je YouTube, tu je Twitch, tu je mnogobrojnih drugih kanala i platformi koje su jako zanimljive i svaka ima svoj neki način komunikacije. I za Hrvatsku je vrlo blista budućnost, prvenstveno zbog toga što živimo tako lijepo u zemlji. I evo, sve je egzotičnije, egzotičnije drugim ljudima, sve ljudi više znaju za Hrvatsku i sve više stranaca želi doći u Hrvatsku. Što će nama rezultirati više broja ljudi i više broja, već bolje atmosfere u svom svemu, na kraju krajeva. Odlično, evo kada se odlučim postati influencer, zvaću te. Hvala ti što si gostovao u Spikama. Spike su gotove, hvala vam što ste bili uz nas. Ako se odlučite postati utjecajna osoba na internetu, ne zaboravite, to vam donosi puno pratitelja, ali i veliku odgovornost prema njima. Doviđenja.